Dragi prvašići, dobrodošli na još jedan sat hrvatskoga jezika. Danas zajedno s tragačima ulazimo možda u svijet odraslih. To nam govori i naslov. Možeš li ga pročitati? Naslov kaže jednom kad odrastem. Što misliš da ćeš ti moći činiti kad odrasteš? Sada se još uvijek školuješ, učiš za neko zanimanje. Kad odrasteš, nečim ćeš se baviti. Reći ćemo da imaš svoje zanimanje. Danas ćemo govoriti o zanimanjima. Za današnji rad treba će ti tvoja početnica Trag u priči i pisanka Moji tragovi 1. Govorimo o zanimanjima. Promotri ovu ilustraciju. Na njoj je prikazana jedna ženska osoba nekog zanimanja. Po tome što ima odjeveno, možemo zaključiti čime se ona bavi. Što misliš? To bi mogla biti kuharica. Što je specifično za kuhare? Što oni odjevaju, a ne odjevaju neki drugi ljudi? Po čemu smo mogli prepoznati da je ovo kuharica? Promotri drugu ilustraciju. Što misliš čime se bavi osoba na njoj? Ovo je jedan zidar. Što zidar radi? Ime mu govori zidar zida. Što misliš da prikazuje osoba na ovoj ilustraciji? Koje je njeno zanimanje? Iako je ovo ilustracija, a ne stvarna situacija, po tome što ova osoba ima na sebi odjeveno i gdje se nalazi, a nalazi se na brodu, možemo zaključiti da je ovo kapetan broda. Kapetan broda upravlja brodom. Ko se nalazi na ovoj ilustraciji? Ova je osoba odjevena u crno, ima rukavice i u jednoj ruci drži jednu vrstu četke. Ovo je dimnjačar. Znaš li što radi dimnjačar? Dimnjačar pregledava dimnjake. On ih čisti i održava čistima i urednima. Zato jer nam dimnjaci trebaju. Trebaju nam u svakoj kući, u svakoj zgradi. Bez dimnjaka se ne bismo mogli grijati, nekada ne bismo mogli kuhati. Što misliš da radi osoba na ovoj ilustraciji? Promotri što drži u ruci, kako je odjevena i što je to ima oko vrata. Ovo je jedna liječnica. Ona oko vrata ima stetoskop. Stetoskop je jedan aparat, jedna sprava, pomagalo koje liječnicima služi da čuju kako kuca naše srce. Ovo je jedno zanimljivo zanimanje i prikazano je ovom ilustracijom. Odmah pogađaš da je ovo jedan frizer. Što radi frizer?
frizer šiša, boja kosu, brije, radi frizure. Koliko često ti ideš kod frizera? Možeš se prisjetiti? Koje frizerske usluge ti koristiš? Bojaš li kosu? Sigurno ne. A šišaš li se? Tako je, svi se moraju šišati da bi kosa bila zdrava i rasla dobro, onako kako mi želimo. I promotri sada posljednju ilustraciju. Koje zanimanje ona prikazuje? Možda ne bismo mogli pogoditi samo po odjeći, da nemamo još neko pomagalo, još nam nešto na ovoj ilustraciji pomaže da pogodimo da se ovdje radi o poštarici koja raznosi pisma, jedno pismo drži u ruci. Viđaš li ti često svog poštara ili svoju poštaricu? Oni obično donose pisma ili pakete kad su roditelji na poslu, a djeca u školi. Zato ih se i ne može često vidjeti. Ova nam je poštarica donijela jedno zanimljivo pismo u kojem piše i najavljuje da ćemo mi danas čitati jednu priču o zanimanjima. Nasloni se i poslušaj. Jednom kad odrastem, Ratko Bjelčić. Danas ćemo govoriti o zanimanjima, rekla je teta odgojiteljica. Pričat ćemo o tome što biste željeli postati kad odrastete. Igore, što bi ti želio postati? Vatrogasac, s mjesta odgovori Igor. Lijepo zanimanje. A ti, Irena, što bi ti htjela postati? Teta u vrtiću, odlučno je odgovorila Irena. A ti, Ratko, što bi ti htio postati? Irenin dečko, odgovorio sam, a srce mi je zaigralo. Kako vam se svidjela ova kratka priča? Jeste li očekivali ovaj kraj? I ilustracija uz priču prikazuje jedno zanimanje. Koje? Tako je, ovo je vatrogasac. Što vatrogasac drži? Vatrogasac drži jedno crijevo iz kojeg ide voda. Zašto mu treba ono? Zašto mu je voda potrebna? Što vatrogasac čini s vodom? Vatrogasac gasi vatru. Pri tome štiti svoje lice i tijelo. Što ima na rukama, a što na nogama? Odjeven je u vatrogasnu uniformu. A kako štiti svoju glavu? Glavu štiti kacigom i s prednje strane ima nešto što se zove vizir. Pokušaj zapamtiti tu riječ. Vizir njime štiti svoje lice. Vizir je proziran, tako da vatrogasac kroz njega može vidjeti sve što se oko njega događa i tako pravilno djelovati. Pogledajmo sada nekoliko pitanja i pokušajmo na njih odgovoriti. Koji bi odgovor bio točan i nastavio početak rečenice koji glasi: djeca iz priče idu u pod A školu ili pod B vrtić. Što misliš? Djeca iz priče jednom kad odrastem idu u vrtić.
A po čemu si to zaključio ili zaključila? Po tome što u priči piše da ih je ispitivala ili im pitanja upućivala teta odgojiteljica. Dakle, to su vrtićka djeca. Pokušajmo završiti ovu rečenicu. Djeca iz priče zovu se pod A Igor i Irena ili pod B Ivica i Ivana. Sjećaš li se? Djeca iz priče zovu se Igor i Irena. Pročitajmo sada rečenice i odredimo jesu li točne ili netočne. Čitajmo zajedno. Ratko želi postati vatrogasac. Ratko želi postati vatrogasac. Je li ta rečenica točna ili netočna? Ta rečenica je netočna. Sjećaš li se što je Ratko rekao na kraju priče? Što bi on htio postati? Ratko se, a da nije znao, možda našalio, jer je rekao da bi želio postati Irenin dečko. Je li to zanimanje, Irenin dečko? Nije. To sigurno nije zanimanje. A u ovoj priči se spominju neka zanimanja. Sjećaš li se koja? Tako je. Tu je bila jedna odgojiteljica, a Igor je želio postati vatrogasac. Irena je rekla da želi postati nešto. Pročitajmo zajedno drugu rečenicu. Irena želi postati teta u vrtiću. Irena želi postati teta u vrtiću. Sjeti se, je li to Irena rekla u priči? Jest, Irena je rekla da želi postati teta u vrtiću. I sad nam je ostalo jedno zanimljivo pitanje, odnosno jedna zanimljiva rečenica. Na početku priče, nakon naslova priče, ja sam pročitala i ime književnika koji je napisao tu priču. Pročitajmo zajedno ovu rečenicu. Priču je napisao Ratko Bjelčić. Prisjeti se, je li Ratko Bjelčić napisao ovu priču? Jest, to je točan odgovor. Bravo za sve one koji su odgovorili da je ovo točno. Što Ratko želi postati? Rekli smo da Ratko želi postati Irenin dečko. I već smo zaključili da to zapravo nije zanimanje. No, iz toga se vidi da Ratko voli Irenu, da mu je Irena jako draga. A to smo mogli vidjeti i po zadnjoj rečenici u priči koja glasi "A srce mi je zaigralo". Što to znači da mu je srce zaigralo? To znači da je uzbuđen, da je sretan, da je veseo, da mu srce možda malo brže tuče kada ugleda Irenu koja mu se jako sviđa. Tvoj zadatak će sada biti da ispričaš kako se ti ponašaš prema onomu tko ti je drag ili koga voliš. Zaustavi ovu video lekciju i pokušaj sam ili sama ispričati kako se ti ponašaš prema dragim osobama i prema osobama koje voliš. To mogu biti tvoji prijatelji, mogu biti roditelji ili neke druge osobe. Nakon što to ispričaš, ponovo pokreni video. S
Sada smo u mjesecu veljači. U veljači obilježavamo i jedan zanimljiv dan. To je dan sigurnijega interneta. Ove godine taj smo dan obilježili 8.2.2022. godine. To je sadašnja godina. Mjesec veljača je drugi mjesec u godini i označujemo ga brojem 2 s točkom. Jesi li već učila ili učio kako zovemo brojeve s točkom? To su redni brojevi. No, znaš li ti što je internet? Internet zapravo nije stvar. Ne možemo ga vidjeti, pa ga ne možemo zato niti opisati. Ali možemo ga zamisliti kao jednu veliku mrežu u kojoj postoji jako, jako puno računala. Ta mreža s tim računalima pomaže nam da prenesemo informacije. Ona nam pomaže da informacije prenosimo na daljinu. U nekom trenutku možemo se vidjeti s nekime na drugom kraju svijeta, možemo napisati elektroničku poštu ili e-mail nekome tko nije pored nas, dakle možemo komunicirati s puno ljudi. A što bismo trebali imati da to možemo činiti? E zato moramo imati ili računalo ili pametni mobitel, odnosno pametni telefon. No, pri ulasku u internetski svijet zaista moramo biti oprezni. Upravo zato što ne znamo uvijek s kime komuniciramo i tko se nalazi s te druge strane koga mi ne vidimo. Zato moramo poštovati pravila ponašanja na internetu. Ona pišu i u tvojoj početnici. Podsjetit ćemo se nekih. Jako važno je pravilo da čuvaš svoje podatke. Nemoj nikome koga ne poznaješ, pa tako nikome niti na internetu otkrivati svoje ime, prezime, mjesto gdje živiš, svoju ulicu ili bilo koji drugi podatak koji je samo tvoj i ne moraju ga znati svi drugi. Zatim, ako komuniciraš na internetu, uvijek poštuj i druge osobe. Jednako kao i u komunikaciji uživo. Jako je važno znati da na internetu ne treba niti fotografirati druge ljude, a pogotovo ne sebe, niti to objavljivati jer nikad ne znamo tko to može vidjeti. A kada se fotografiramo, mi ne želimo da nas vidi cijeli svijet, tako bismo rekli, ili ne želimo da nas vide neki nepoznati ljudi. To činimo zbog toga što želimo zadržati uspomene s nekim ljudima koje poznajemo. I zato ne treba dijeliti svoje fotografije. Kao i u stvarnom svijetu uživo, ne treba nikada niti na internetu sudjelovati u svađama ili prepirkama i tvoja komunikacija na internetu uvijek treba biti pristojna. Nikada se nemoj koristiti neprimjerenim riječima. I jedna jako važna poruka koju treba poštivati uvijek, a to je da nikada nemoj odgovarati na poruke nepoznatih osoba. Kao i u stvarnom svijetu, postoje dobre i manje dobre osobe. Ako osobe ne poznajemo, nećemo ih niti upoznavati na ovaj način. Posebice se to odnosi na djecu, na maloljetnike, ti si jedan od tih i jako je važno biti zaštićen. Zato nikada nemoj odgovarati na poruke nepoznatih ljudi. Sada smo došli do trenutka u kojem trebamo nešto i zapisati. Otvorit ćeš svoju pisanku na prvoj slobodnoj stranici i prepisati ovo što se nalazi ispred tebe. To je naslov priče, autor,
i kratko ćeš zapisati da smo čitali priču, da se u toj priči spominju dva zanimanja i da na internetu treba biti oprezan. Zaustavi ovaj video, a kada sve prepišeš, ponovo ga pokreni. Pročitajmo sada neke zagonetke. Ja sam brz i hrabar, vodom vatru gasim, kada nešto gori, dođem da to spasim. Što misliš da je odgonetka ove zagonetke? Vidjet ćemo na kraju jesi li pogodila ili pogodio. Promotri ovu zagonetku. Tkanina je fina, siva, a on crta, kroji, šiva. Ima škare, pribadače, šiva kaput, šiva hlače. Sve po kroju nove mode. Kaže, pazi, igla bode. Jesi li pogodila ili pogodio, o kome se tu radi? Pogledajmo još jednu zagonetku. Ja popravljam cipele, čizme i sandale, gumene i kožnate, velike i male. Mene pozna mlad i star. Ja sam djeco. Pročitajmo još jednu, pa pogledajmo jesmo li pogodili. Dok ti spavaš usred noći, on raditi mora poći. Od brašna, vode i malo soli pravi nešto što svak voli. Kad ujutro zamiriše, rasproda i nema više. U odgonetkama pomoći će nam i neke fotografije. Što vidiš na njima? Idemo redom. Od prve. Sjeti se što je mogla biti odgonetka prve zagonetke. Ja sam brz i hrabar, vodom vatru gasim, kada nešto gori, dođem da to spasim. Bravo, to je vatrogasac. O čemu je govorila ova zagonetka? Tkanina, škare, pribadače, šiva kaput, šiva hlače. To je krojač. A provjerimo sada jesmo li pogodili i ovu zagonetku. Ja sam djeco, postolar. Postolar popravlja cipele, čizme, sandale. Nose li kada tvoji roditelji ili stariji cipele na popravak postolaru? Čini se da je danas postolara sve manje. Obuća koju kupujemo nije više toliko skupa, možemo ju sebi priuštiti i zapravo kad se cipele istroše, onda ih bacimo, a ne nosimo na popravak postolaru. I došli smo do zadnje zagonetke. Koga ona predstavlja? Ona predstavlja pekara. Možemo li iz zagonetke zaključiti, počinje li pekar raditi kao i većina ljudi ujutro, negdje oko 7-8 sati? Dok ti spavaš usred noći, on raditi mora poći. Po ovim stihovima vidimo da pekar počinje raditi još i noću. Možeš li ti sada nabrojiti još neka zanimanja? Ovdje smo spomenuli vatrogasca, krojača, postolara,
pekara. Što su po zanimanju tvoji roditelji ili odrasli koje poznaješ? Čime se oni bave? Izgovaraj zanimanja ljudi. Došli smo skoro do kraja današnjega druženja. U svojoj početnici na stranici 6.8 piše naslov Jednom kad odrastem. Ovdje ima uputa, napisana je, za nešto što ćeš ti činiti sljedećih 7 dana. Pozorno poslušaj. Prati 7 dana koliko vremena provodiš na internetu uz pomoć mobitela, računala ili nekog drugog uređaja. Zapiši vrijeme u minutama bojeći polja. Neka ti u brojanju i bojanju pomognu stariji. Ovdje pišu dani u tjednu. Ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota, nedjelja. Prebrojimo koliko je to dana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Možeš početi u ponedjeljak i neka ti stariji pomognu odrediti koliko si minuta u danu proveo uz internet. Ovi brojevi označuju minute. Nisi ih još sve učila i učio, i zato zatraži pomoć starijih. Ako si uz internet proveo 10 minuta u danu, onda oboji samo ovo polje. Ako si proveo 20, oboji ova dva polja. Ako si proveo 30 minuta, oboji sva tri polja i tako redom za svaki dan. Kada dođeš do zadnjeg dana, do nedjelje, onda riješi i ove preostale zadatke. A za domaću zadaću riješi zadatke na stranici 69. Oni se odnose na internet. Neka ti u tome pomognu odrasli. A do sljedećeg susreta ja te veselo pozdravljam. Doviđenja!